Poštovani Dragane, predsjedniče Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, predsjedniče Gradskog odbora HDZ-a Mostar, cijenjene dame i gospodo, gradonačelnice, poštovana zastupnice u Europskom parlamentu, gospođa Zovko, meni je veliko zadovoljstvo da smo večeras u ovako velikom broju došli podijeliti s vama važnu 34. obljetnicu HDZ-a u gradu Mostaru. Jednako tako dati podršku gospođi Zovko kao kandidatkinji HDZ-a Bosne i Hercegovine na listi Hrvatske demokratske zajednice na izborima za Europski parlament koji se održavaju 9. lipnja i na kojima će također sudjelovati svi hrvatski državljani izvan Hrvatske, pa onda naravno i svi hrvatski državljani koji žive ovdje u Bosni i Hercegovini. Dopustite mi da izrazim svoje zadovoljstvo sa zaista sada već više od 10 godina intenzivne suradnje između HDZ-a Bosne i Hercegovine i HDZ-a Hrvatske na dva temeljna cilja. Prvi i glavni cilj je snažna podrška hrvatske vlade, hrvatske države, Bosni i Hercegovini kao zemlji da ide snažnim koracima naprijed prema članstvu u Europskoj uniji. Mislim da smo u proteklih nekoliko godina zaista sa različitih pozicija koje smo zauzimali uvijek bili vrlo konzistentni i nastojali našim aktivnostima unaprijediti odnose između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, rješavati otvorena pitanja i otvarati vrata Bosni i Hercegovini za bržu institucionalnu integraciju u članstvo Europske unije. Glavni elementi u tom pogledu su svakako bili tri ključna trenutka. Trenutak podnošenja zahtjeva za članstvo u veljači 2016. kad je gospodin Čović bio predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine, pri čemu je nekoliko ljudi koji su ovdje danas zajedno sa mnom, tada u svojstvu europskih zastupnika, pomoglo Bosni i Hercegovini da podnese zahtjev tada nizozemskom predsjedništvu Vijeća Europske unije. Drugi korak je bio prije 2 godine kada se dodjeljivao status kandidata Bosni i Hercegovini za članstvo u Europskoj uniji. Tu smo bili najangažiraniji i najaktivniji da se taj status dodijeli. I konačno ovaj treći trenutak, a to je bilo odlučivanje na razini Europskog vijeća da Bosna i Hercegovina dobije pozitivnu odluku o otvaranju pristupnih pregovora. U tom procesu želim zahvaliti i gospodinu Čoviću, a osobito gospođi Borjani Krišto kao predsjedateljici Vijeća ministara koja je našla i političke snage i umješnosti da u jednom kratkom periodu donese niz zakonskih prijedloga koje je parlamentarna skupština usvajala, niz mjera i odluka koje su bile važne na listi niza kriterija koje je komisija postavila pred Bosnu i Hercegovinu. I naravno da smo mi pomogli i da gospođa von der Leyen, koja je zajedno sa mnom i nizozemskim premijerom Rutteom posjetila Sarajevo, sjećate se, krajem siječnja, nakon toga izađe sa pozitivnim izvješćem i nakon toga smo privolili one koji su, recimo to tako, bili najrezerviraniji i najskeptičniji za stolom 27-orice da dignu ruku za pozitivne zaključke o otvaranju pregovora o pristupanju Bosne i Hercegovine. To je bilo na Europskom vijeću u ožujku. I stoga mi je drago da koincidira i sa našom kampanjom za Europski parlament, naš boravak ovdje, i sa obljetnicom HDZ-a u gradu Mostaru i današnji treći forum na visokoj političkoj razini gdje je sudjelovao i povjerenik Varhelji, dakle nadležan za proširenje, na kojem se raspravlja o svim ključnim temama, o koracima dalje, o ispunjavanju kriterija. Hrvatska je tu, još jednom ponavljam, glavni prijatelj, zagovaratelj, ona zemlja koja će uvijek dignuti glas u interesu Bosne i Hercegovine, svih njenih konstitutivnih naroda na putu prema Europskoj uniji. Mislim da smo to dokazali. U konačnici, evo i prije nego što smo došli ovdje u Kosaču, ministar Erlić, ministar naš za regionalni razvoj, je također imao jedan važan događaj s nizom partnera u okviru potpore kroz projekte prekogranične suradnje, povrh onoga što radimo kroz Središnji državni ured za Hrvate izvan Hrvatske. Druga važna točka je naravno odnos između dvije stranke koje su ključne stranke hrvatskog naroda, živjeli Hrvati u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, a to je Hrvatska demokratska zajednica, gdje smo odlučili prije nekoliko godina imati intenzivan dijalog, komunikaciju, koordinirati naša stajališta, politike, uvijek zalažući se za ravnopravnost Hrvata kao najmalobrojnik, ali jednakopravnog konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini. Mislim da smo i na tom području učinili jako puno i da ćemo to nastaviti činiti i dalje. Mi ćemo kao vlada nastojati u tom okviru kojim sam rekao, dakle potpora državi maksimalna, tijesna suradnja dviju sestrinskih stranaka, a onda na razini vlada i dalje realizirati brojne projekte koji će naprijediti ekonomsku suradnju, razmjenu koja je skoro 4 milijarde eura, investicije, ulaganja, prometnu povezanost, infrastrukturnu povezanost, rješavanje svih otvorenih pitanja i biti onaj akter koji je tu za Hrvate u Bosni i Hercegovini i za sve u Bosni i Hercegovini da zemlja bolje funkcionira i ekonomski i socijalno, da se diže kvaliteta razvoja i standarda. Stoga mi je veliko zadovoljstvo da smo ponovno skupa među prijateljima, kao što je to svih ovih godina, tako će biti i dalje, osobito nakon što smo ponovno dobili povjerenje hrvatskog naroda na izborima za Hrvatski sabor 17. travnja i želimo jednako tako da naša lista, lista broj 5 na ovim izborima za Europski parlament, ponovo dobije većinsku potporu hrvatskog naroda i hrvatskih državljana izvan Hrvatske i da što veći broj izrazito kompetentnih, iskusnih zastupnica i zastupnika bude u Europskom parlamentu. Naša jedinstvena lista po tome što imamo 4 aktualnih zastupnika, čak 4 bivših, potpredsjednicu Europske komisije, predsjednika i vlade i stranke koji nosi listu, a ja sam to učinio kako bi osnažio cijelu ovu listu i zato želimo da među onima koji će ići u novi saziv Europskog parlamenta bude predstavnica HDZ-a Bosne i Hercegovine, gospođa Zovko. Evo, toliko od mene. Hvala vam lijepa.